Bok ljudi, dobro večer. Pozdrav svima, evo nas u još jednoj emisiji uživo. Današnja tema jest kako da budemo dobri. Bez nuspojava, bez posljedica, bez da to mora značiti nešto loše. Moje ime je Leonard Dolenec i bavim se tehnikom teta iscjeljivanja i motivacijskim govorima. Danas sam gledao jedan ovako pozitivan video, zanimljiv video, nekoliko njih. I bila je poruka u tim videima kako je super dok se širi dobrota, dok se širi dobra energija, dok svi ljudi pomažu jedni drugima. I onda sam tako došao na ideju. Ideju. Samo Samo sekundu. sekundu. Evo ga, malo sam bio sredio mikrofon. Mislim da ćete me sada malo bolje čuti. I tako sam došao na ideju da napravim ovu temu. I onda sam se sjetio kako znam da većina ljudi ima tu dosta neriješenih stvari u glavi što se tiče dobrote. Šta to znači biti dobar? Šta to podrazumijeva? I onda imamo puno toga. Zakomplicirali smo pojam dobrote u našim glavama. I sad je vrijeme da se to raščisti. Sad je vrijeme, znači, da saznamo šta to znači. Ok, ovako, imamo nekoliko slikica ovdje, samo sekundu. Imamo nekoliko slikica koje sam pripremio danas, samo sekundu. Ovo je prva slika. Moraš biti dobar. Ili moraš biti dobra. Nije bitno. Znači, od djetinjstva, znači, to smo čuli svi milion puta. Moraš biti dobar, budi dobar, moraš biti dobar, budi dobar. I to nam se onda, znači, urezalo u nas, u našu podsvijest. I to je ono što svi, znači, šta god radimo ili šta god ne radimo, uvijek nastojimo da budemo dobri, da budemo dobri, da budemo dobri. Zašto? Zato jer su nam toliko puno puta to rekli u djetinjstvu. I mislimo da uz taj paket života na zemlji, ok, idem ja živjeti na zemlji, uz taj paket ja ću prihvatiti, moram biti dobar. Dobar je nešto što mora biti gotovo. Ako želim živjeti na zemlji, moram biti dobar. Nije to nikakav problem, ljudi moji. Nije ništa loše u tome da smo dobri. Ali problem nastupa kada mi to pomiješamo s nekim drugim pojmovima, o tome ćemo sada govoriti uskoro. Evo još samo da kažem, ako ste prvi put ovdje, možete desno postaviti neko pitanje, samo neka bude kratko i jasno. Znači, imamo razne situacije, negativne situacije, kada mi taj pojam dobrote pomiješamo sa nečim drugim. Zato je bitno da znamo razlike. O tome želim danas govoriti. O razlikama. Razlike, razlike, razlike. Postoje razlike između dobrote i svega onog drugog, to jest svih onih drugih nuspojava koje smo mi stvorili u glavi. Jednostavno, počeli smo vjerovati, to jest nismo ništa to počeli, to je generacijama i generacijama. Da uz to da smo dobri, uz taj paket, uz taj pojam dobrote, dolazi puno drugih nuspojava koje moramo prihvatiti. Znam da cijelo vrijeme sad govorim puno općenito, ništa ne govorim konkretno, ali sada ću početi govoriti konkretno. Ovako, prvi pojam. Ja sam tu napravio nekoliko slikica sa nekoliko pojmova koji su najčešći, sa čime najčešće zamjenjujemo dobrotu ili da ja budem dobar. Ovako, prvi pojam jest, da vidimo, dobar i nemoćan. Prvi pojam. Mislimo, jedan dio nas u podsvijesti mislimo, ako smo nemoćni, onda smo dobri. Jer oni koji su moćni, oni su zli. Puno ljudi vjeruje da moć kvari ljude. Ako ću imati moć, onda ću postati zao, bahat, napraviti ću nešto loše. Znači, jednostavno smo povjerovali da ne možemo biti i dobri i moćni. A to je jako loše, jer
Moć nam je potrebna ako želimo promijeniti svoj život, ako želimo prestati biti negativni, ako želimo manifestirati sve ono što nam treba u životu, dobro je da smo moćni. Kako ćemo išta privući u život ili manifestirati ono što želimo ako smo nemoćni? Ne možemo, ne ide. Znači, dokle god vjerujemo da je dobro što smo nemoćni, da dokle god smo nemoćni tako smo i dobri, onda ćemo ostati nemoćni, onda nećemo imati snage i energije da napravimo promjenu u našem životu. To može čak ići iz nekih prošlih života kada smo možda imali neke velike moći u kojem god obliku. I onda smo napravili nešto loše sa njima, zloupotrebljavali smo svoje moći i tako dalje. Ili to su nam pričali u djetinjstvu kako su oni koji imaju puno, oni su zli, oni koji su moćni, oni su zli. Znači imamo ta neka uvjerenja. Zašto ne bismo sada odlučili da vjerujemo da možemo biti i dobri i moćni? Zašto ne vjerujemo u sebe? Ja sam to prije nekog vremena shvatio da ja sumnjam, znači sam u sebe sumnjam. Ne vjerujem sam sebi, ako dobijem neku moć onda ću se polakomiti, onda ću postati zao. Znači ja ne vjerujem u svoju iskonsku dobrotu. Onda sam na tome radio tetu i sad mi je pogled na to sve puno bolji. Ali radi se o tome da moć, kao i novac, izražava samo ono što imate duboko potisnuto u sebi. Ako ste duboko u sebi dobra osoba, super osoba, onda dok imate moć ili novac, onda možete još više biti dobra osoba. Možete još više pomoći drugima. Ako ste duboko u sebi zla osoba ili pokvarena ili šta god, onda u tom slučaju dok imate moć ili novac, onda znači ćete još više biti pokvarena i zla osoba. Znači moć i novac samo izražavaju, izvlače na površinu ono što je duboko u nama. Ako se bojimo onoga što se nalazi u nama, trebamo i na tome raditi. Trebamo meditirati, čitati knjige, raditi na sebi na koji god način. Imamo pitanje, afirmacijama možemo utjecati na podsvijest? Možemo, da. Možemo i to dosta, afirmacijama utjecati na podsvijest. Možemo i čitanje knjiga i meditacijama, ali kad je riječ o podsvijesti, tehnika teta iscjeljivanja radi najveći utjecaj, daleko od svega što postoji trenutno. Znači, dobar i nemoćan bila je prva razlika koju trebamo zapamtiti. Znači, mogu biti dobar i mogu biti moćan. Evo, kad smo već kod afirmacija, mogu biti dobar i mogu biti moćan. Recite to 3 puta ujutro kad se probudite i 3 puta na večer kad idete spavati. Imamo jedno pitanje. Kažu da je biti dobar kazna. Ja mislim da je to negativno uvjerenje, zar ne? Ne razumijem baš. Moguće ti koji to kažu biti dobar je kazna, u smislu da vas drugi iskorištavaju. O tome sam isto htio uskoro govoriti. Biti predobar. Ne možemo biti predobri. Koliko god da smo dobri, ne možemo nikad biti previše dobri. Ali možemo dopustiti drugima da nas prave budalom, da nas iskorištavaju, da nas lažu. O tome ćemo govoriti uskoro. Kako ja mogu biti predobar? Imamo pitanje. Eto, na primjer, da dobijem 7 na lotu. Kako, na primjer, da afirmiram? Tu je sad skroz druga tema. Tu trebaju se raditi strahovi u podsvijesti. Vi imate strahove u podsvijesti. Šta bi bilo kad bi zapravo dobili taj novac? To se pronalazi u teta iscjeljivanju, u tretmanima. Mogu se naći ti strahovi i otkloniti. Sljedeća slika u vezi dobrote. Evo ga, nešto popularno, mislim što se tiče razmišljanja popularno na Balkanu. Dobar i siromašan. Dokle god sam ja siromašan, ja sam dobar. Ako ću imati puno novaca, biti ću zao. Evo, druga afirmacija danas. Mogu biti dobar i mogu biti bogat. Mogu biti dobar i mogu imati puno novaca. Zašto bi vjerovali da svi koji imaju puno novaca da su zli, da su pokvareni? Zašto? To je nešto što su smislili ljudi koji nemaju novaca kako bi se opravdali. Nemam novaca, ne zbog toga što ne želim prihvatiti odgovornost za svoj život, ne želim nešto poduzeti u vezi toga, ne. Nemam novaca kako bi ostao dobar. Aha, vidiš kako sam ja dobar, ja nemam novaca.
ili mislimo da će nas Bog više voljeti ako smo siromašni, to su sve gluposti. Bog nas stalno voli, znači, jednako, šta god da radimo i šta god da posjedujemo ili ne posjedujemo. Dobar i siromašan, to je ovako jedna glupost, znači, naravno da postoje ljudi koji imaju puno novaca i koji su zli i pokvareni. Ali postoje ljudi koji nemaju uopće novaca i oni su isto zli i pokvareni. Postoje ljudi koji su dobri i pozitivni, a imaju puno novaca. I postoje ljudi koji su dobri i pozitivni, a nemaju baš puno novaca. Znači, o čemu se onda zapravo radi? Tko tu koga mulja? Nema to veze. Bitno je, znači, ono što ja jesam, to ja jesam. Neće tu nekakva moć ili novac ili šta god promijeniti ono što ja jesam. Ako sam ja dobar, ja ću uvijek biti dobar. Zapamtite to i nemojte dopustiti drugima da vas uvjeravaju da svi koji imaju novaca da su pokvareni, da su zločesti. Zločesti momci sa puno novaca. Nisu. Nisu. Tko god to govori, znači, tko god ima neka zamjeranja, tko god ima neka negativna uvjerenja o novcu ili o bogatim ljudima, ta osoba sigurno nema novaca. I ne želi prihvatiti odgovornost za svoj život da počne manifestirati novac. Znači, poanta ove tu slikice koje sada gledate jest da shvatite da možete biti dobri i imati puno novaca. Da možete ostati dobri i dok zaradite puno novaca, dok ga manifestirate. To je sve što sam htio reći. Sljedeća slikica odnosi se na... Samo sekundu da vidimo. Dobar i žrtva. Ovako, to je uglavnom što se tiče djetinjstva. Kako mi puno ljudi dolazi na tretmane i onda... Neki ljudi imaju te neke zajedničke stvari, recimo osjećaj žrtve. U djetinjstvu svašta nešto su proživjeli, imali su teško djetinjstvo. I dan danas nose taj osjećaj žrtve. Osjećaj da su istraumatizirani, izvrijeđeni itd. itd. I danas, znači, pošto nose taj osjećaj iz djetinjstva koji je aktivan, koji je živ u njima, onda danas u životu ne mogu ništa promijeniti i dalje su žrtve i dalje, znači, stoje na mjestu, vrte se u začaranom krugu, onda ja to trebam otpustiti. To otpuštamo za vrijeme tretmana, taj osjećaj žrtve. Iscjeljujemo djetinjstvo. Ali naravno, prije nego što to otpustimo, trebamo vidjeti zašto je to, zašto ste vi imali taj osjećaj žrtve. Zašto vi nosite taj osjećaj žrtve. I često mi ljudi odgovore, ha, dobar sam kao, pomaži mi da budem dobar. Pomaži mi da se ja prema drugima ne ponašam kao što su se prema meni ponašali u djetinjstvu. I onda, znači, tako dobijemo uvjerenje da dokle god imamo identitet žrtve, dokle god zračimo energiju žrtve, onda smo dobri, dobri smo. Ako prestanem biti žrtva, potlačeni, jadan, bjedan, možda postanem bahati zao. Pa dajte ljudi, joj, nemojte ići iz krajnosti u krajnost. Možemo biti dobri i bez da se osjećamo kao žrtva, bez da smo napadani od drugih, bez da nas drugi tlače ili maltretiraju. Imamo jedno pitanje, kada ja imam motivacije za promjenu, međutim, ako na primjer kažemo u februaru ću riješiti problem, kada prilazi vrijeme gubim samopouzdanje. Zato jer imate strah od uspjeha. To se isto može promijeniti u tretmanima teta i iscjeljivanja. Ja sam to vidio i kod sebe. Kako sam se približavao nekom cilju, kako sam bio blizu da ostvarim neki cilj, ja ono, dođe mi neka distrakcija u životu, dođe mi ono da radim nešto drugo, da izgubim volju, da postanem ljen. Jer sam imao strah od uspjeha. Šta ako ja stvarno uspijem ostvariti ovo što želim? Šta će onda biti? I onda se treba raditi na tim strahovima od uspjeha. Kako sam počeo raditi na tim strahovima od uspjeha, onda imam puno više volje i motivacije i energije da ostvarim ono što želim i da idem do kraja s onime što želim. Još
Jednu sliku imamo ovdje tu. Dobar je manje vrijedan. Ista stvar kao sa osjećajem žrtve. Znači, ima u djetinjstvu dobijemo taj osjećaj manje vrijednosti. Iz odnosa sa roditeljima, iz škole, vrtića, dobijemo taj osjećaj vrijednosti. Neću sad tu govoriti detalje kako to nastane, zbog čega, to sam govorio u drugim emisijama. I onda mislimo da nam to pomaže da smo dobri. Ja isto kada otpuštam taj osjećaj manje vrijednosti, pitam osobu, a čemu ti to služi? Šta je dobro u tome dok se osjećaš manje vrijedno? A pomaže mi da sam dobar, kao skroman, pošten i tako dalje. Mislimo, ako nećemo biti manje vrijedni, ako ćemo osvijestimo svoju vrijednost, imamo samopouzdanje, energiju, hrabrost, kao da ćemo postati zli. Zašto to mislimo? Prestanimo to misliti. Shvatite da možete biti dobri bez da se morate osjećati loše u vezi sebe, bez da morate imati osjećaj manje vrijednosti. Baš evo, uskoro ću napraviti jedan video. Dosta ovih slika u crkvi, ovi sveci, dosta te njihove slike, nikad ne vidite to nekog sveca. Šta god, znači, u crkvi te figure i te slike, nikad ne vidite da se netko smije ovako. Ili da netko ovako je super, ili ovako, da imate neke poze, ne, svi su, sve te slike u crkvi su ono kao jadan, izmučen, tužan, bez energije. Kakve su to slike? Kako su to ljudi prosvjetljeni, blizu Bogu, a svi neki jadni, izmučeni, pate? To isto, znači, mislim, nije sad da ne želim nešto previše protiv crkve govoriti. Baš sam bio u zadnje vrijeme nekoliko puta, osjetio sam potrebu da idem. Ali ima tih nekih programa negativnih koje ne želim prihvatiti. Na primjer, te slike. To je baš ovo što sad govorimo, dobar i manje vrijedan. Ako sam ja manje vrijedan, ako ja patim, ako je meni teško, onda sam ja dobar, znaš, ja sam dobar. Mislim da svi trebamo promijeniti mišljenje što to znači biti dobar. Malo se zapitajte, evo, domaća zadaća za svakog od vas, uzmite si sutra, preksutra 10 minuta i zapitajte sebe, pročistite svoje misli, što to znači biti dobar? Što to znači biti dobar? Mogu li ja biti dobar i nakon što ostvarim ono sve što želim ostvariti? Mogu li ja biti dobar i nakon što imam sav novac ovog svijeta, ako to želim imati? Mogu li ja biti dobar i dok sam moćan, dok sam neovisan, dok imam samopouzdanja, hrabrosti? Pitajte sami sebe i onda da vidite koji odgovori će vam dolaziti. Možete li biti dobri ako imate ono što želite imati? Evo da vidimo, imamo tu još neko pitanje ili komentar. To su iskušenja, da ih nema znači ne vrijedi. Kad tu barijeru pobjediš, probiješ, onda si na pravom putu. To svi imaju. Da, to se vi nešto međusobno dopisujete. Jedan tretman kod Lea je problem riješen. Ne bi baš rekao da je problem riješen, ali sigurno dolaze puno pozitivnih promjena, čak i nakon jednog tretmana, a kamoli tek nakon više tretmana. Znači, Theta Healing pomaže u tome svemu. Pomaže u pogledu, u perspektivi, kako mi gledamo na ovaj svijet. Naprimjer, ja gledam na ovaj svijet, naprimjer, evo, tema, ljubav, to dosta ljudi ima, dolazi mi sa tom temom, ne mogu naći srodnu dušu partnera, nekako da mi dođe. I onda testiram pogled od te osobe na ljubav, na partnera. I onda vidim da je jako iskrivljen pogled. Ako mi dođe partner, možda me ostavi, možda će me tući, prevariti, možda neću imati vremena za sebe. Kako će ti doći partner ako imaš tako iskrivljen pogled? Tvoja podsvijest te štiti i ona gura sve partnere daleko od tebe. Znači, mi u Theta iscjeljivanju radimo na tome da se promijeni pogled na svijet, pogled na partnera, pogled na novac, pogled na uspjeh, pogled na moć, pogled na pojam dobrote. Kada mi drugačije gledamo na nešto, mi drugačije manifestiramo. Ako ja prestanem misliti da će mi novac pokvariti, ako počnem vjerovati da mi novac može pomoći u životu
i na mojoj životnoj svrsi, onda će mi on lakše dolaziti u život, jer ću se ja drugačije osjećati u vezi njega. Naprimjer, ja sad dolazim kod vas doma i zvonim na vrata i dajem vam jednu kutiju. Ali vi mene vidite prvi put i vi meni ne vjerujete i vi tu kutiju bacite u smeće ili je bacite negdje daleko ili ne želite ni prihvatiti. Jer tko zna šta je u toj kutiji? Ne znate, ne vidite, nemate dobar pogled. Ne možete prihvatiti poklon. A recimo da imate onaj rentgenski vid ili da mi vjerujete, da znate da je ono što vam donosim dobro, onda ćete vi to prihvatiti u svoj život. Zato toliko ljudi nema novac ili srodnu dušu ili uspjeh, jer oni misle da duboko u sebi, ne sad svjesno, naravno svi svjesno mislimo super, daj mi pare, želim puno para. Ali duboko u sebi podsvjesno, a to je ono što se zapravo računa, mislimo da je to možda nešto loše, da nije u redu, da to imamo, ili imamo krivnju, kako ću ja imati puno novaca ako drugi oko mene nemaju. To su sve samo, to je iskrivljen pogled koji se treba promijeniti kako bi dobili ono što želimo. Dobro, evo ako imate još neko pitanje, slobodno možete postaviti pitanje na ovu temu na koju smo danas radili ili neku srodnu temu, slobodno pitajte. Ja ću sada staviti ovako, ovo je moj kontakt. Znači, ako me želite dodati na Facebook ili ako želite pogledati druge motivacijske videe, emisije na YouTube-u, ili ako želite poslati mail, pitati što god drugo vas zanima. Evo da vidimo, imali smo jedno pitanje. Da li sve ovisi u stvari o motivaciji? Pa mogli bi to tako reći, da sve ovisi o motivaciji. Ali sad je dobro pitanje od čega se ta motivacija sastoji. Ima nekoliko ključnih sastojaka. Želja za promjenom, koliko stvarno jako želimo, znači da se promijeniti. Hrabrost da to napravimo, upornost i strpljenje da nikad ne odustanemo. Vjera da mi vjerujemo da mi to uopće možemo i zaslužujemo imati. I tako dalje i tako dalje. Ima još drugih sastojaka, ali mogli bi reći da je sve u toj motivaciji. I još jednu slikicu imamo ovako za kraj. Znači, ljudi, shvatite da uvijek možete biti dobri ako vi to odaberete. Šta to znači biti dobar čovjek, biti dobra osoba, biti dobra duša? To znači samo jednu stvar. Izbor. Odluka. Vi uvijek možete odlučiti da ste dobri. Nekad ćete se trebati zauzeti za sebe. Nekad ćete trebati reći ne drugima. Da, i to je isto nekad potrebno. Ne znači da ste manje dobri ako govorite ne drugima. Ja sam se to naučio nedavno i baš mi je zabavno dok kažem ne drugima. Da, ja sam ja dobra osoba, ali poštujem i volim i vrednujem sebe i dozvoljeno mi je reći ne drugima. Nekad čak dok krenete ovim putem, dok više volite sebe, dok više volite i poštujete sebe i vrednujete, nekad će biti nužno da se s nekim posvađate, jer te osobe će onda možda otići iz vašeg života. Ne mislim ono sad neka svađa, vika, dernjava, tučnjava, ali nekad se moramo zauzeti za sebe. I znači, shvatite da na kraju krajeva to sve ovisi o samo jednoj stvari, izbor. A gdje se nalazi izbor? U vama. Neće moć ili nemoć odabrati da li ćete biti dobri ili ne. Neće siromaštvo ili bogatstvo, to jest novac koji imate, odabrati da li ćete biti dobri ili ne. Neće ti osjećaj odabrati osjećaj žrtve ili samopouzdanja, osjećaj manje vrijednosti ili hrabrosti i taj osjećaj da poštujete sebe. Ne, vi ste ti, znači vi ste uvijek bili ti koji birate. Samo se morate toga prisjetiti. Živimo u takvom društvu koje nas pokušava kontrolirati,
pokušava nas, znači, da budemo svi isti, da budemo svi ovce, da svi razmišljamo isto, da svi radimo isto. Nemojte se tome prikloniti, ne treba vam toga u životu, da budete rob sistema, ne treba vam toga u životu. Birajte i odlučite da ćete biti dobri, prije svega, a onda i ako želite, možda vi to ne želite, ako želite onda i da ćete biti i moćni, i sposobni, i vrijedni, i bogati, i u ljubavi, i sretni, i zdravi. Možete imati to sve i dobrotu. Sjetite se toga, uvijek, znači sjetite se toga. Dobrota, šta je dobrota, kako se ponašamo, kako reagiramo, ono što mi jesmo, a o čemu to ovisi, o izboru našemu i o našoj odluci. Budete mi pozdravljeni i vidimo se. Bok!